Svima dobrodošli na još jednu tiskovnu konferenciju Zagrebačkoj HSLS-a. Hvala vam se što ste odazvali. Danas ćemo dotaknuti dvije teme, to je ona neizostavna u gradu Zagrebu, gospodarenje otpadom. I druga tema je Zagrebački električni tramvaj i kao što znate ovaj zadnji natječaj u Zagrebačkoj Zagrebu. Evo ga, da puno ne duljim, pokušat ću sa onom temom što najviše može žulja i sve Zagrebčane i sve nas. Dugoročno to je gospodarenje otpadom, pa ću prepustiti svom kolegi gradskom zastupniku Kristijanu Jeliću. Evo Kristijanu, zovem. Dobar dan još jednom svima. Evo, pa nas u HSLS-u zanima u kojoj fazi je trenutno sveobuhvatni program gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu. Svi smo svjedoci da se ovaj plan prikupljanja i naplate odgodio za 1. listopada i vjerujemo da će formalno tu gradska vlast ispoštivati taj datum i da će krenuti sa 1. listopadom, ali tu moramo podsjetiti da je to samo jedan mali dio u cjelokupnom gospodarenju otpada grada Zagreba i on je i najlakše za realizirati i najjeftinije, pa samim tim je gradska vlast se prvo toga i prihvatila, a ne rješavanje cjelokupnog problema koji bi značio i rješavanje i kompostane i izgradnje centra za gospodarenje otpadom. U slučaju da se ne riješi to u tom cjelokupnom sveobuhvatnom obliku, to će biti još samo jedna u nizu šarenih laža u režiji PR agencije Možemo. Najavljeno je naravno i sa tim novim modelom prikupljanja i naplate otpada da će se i povećati prikupljanje, odnosno selekcioniranje, odvajanje samog otpada. Evo, imamo sad podatke i za proteklu godinu. Nažalost, u padu je odvojeno prikupljanje otpada, a bojimo se da bi takav trend mogao se i nastaviti i prilikom uvođenja ovog novog modela, jer neminovno je da će doći ipak i do poskupljenja usluge same prikupljanja otpadom, a u ovom trenutku, u ovoj fazi i inflacije i poskupljenja energenata, bojimo se da će jedan dio naših sugrađana taj otpad odlagati ili na nepropisan, nelegalan način, ili će jednostavno koristiti ove vrećice koje se ne naplaćuju, primjerice za bio otpad, i tamo i odlagati i dio komunalnog otpada. S druge strane, evo, nažalost, moramo isto konstatirati da i trenutno prikupljanje, odnosno odvojeni dio bio otpada odlaže se na sumnjivi način, moram konstatirati, u kompostani na Jakuševcu, i veliki, veliki dio, nažalost, tog bio otpada završava na odlagalištu, što je vrlo demotivirajuće za nas koji uredno odvajamo taj bio otpad, i vrlo je upitno i kako će to se reflektirati na daljnje prikupljanje otpada u gradu Zagrebu.